Boža vreća o nadolazećim koncertima i novom albumu. Neno Belan i Fumens sviraju pjesme Đavola u Hard Place-u. A Fion za vikend u Zagrebu. Premijera spota Buđenja između Rifa 2. Ja i Zagreb smo naprosto uvijek u ljubavi, a s obzirom da nekako proljeće već došlo i prekrasno vrijeme, iskoristio sam maksimalno vrijeme da prošećem i da se vidim sa par mojih jako dobrih prijatelja, kupim par novih knjiga, dođem do vas ovdje u Croatia Records da započnemo neke nove projekte, najavimo nove koncerte i eto, da se izljubim sa gradom i ljudima koje volim. Božo Vrećo, moderni interpretator Sevdaha i jedna od najvećih world music zvijezda, publiku osvaja iskrenošću, prirodnošću, bogatstvom vokala i izvedbe, a njegovi rasprodani koncertni nastupi diljem svijeta posebno su emocionalno iskustvo, nerijetko opisivano i kao meditativni doživljaj. Iskren da budem, ja uopće ne razmišljam o tome na taj način. Jednostavno djelujem, radim puno, negdje me to sve ispunjava, ne smatram to nekom obavezom, uživam u svemu tome i u toj interakciji sa publikom i naprosto organizaciji koncerata, pripremi za koncert, putovanjima, aerodromima, čekanju. Sve to me negdje zapravo inspiriše, ispunjava, uživam u tome. Živim potpuno zapravo taj Sevdah život, ako ga mogu tako nazvati. Puno radim, radoholik sam i kroz taj rad negdje valjda izlazi sva moja kreativnost. Božo se prije nekoliko dana vratio iz Tasmanije i Australije, gdje su njegovi nastupi na dva tamošnja poznata festivala bili samo uvertira u veliku australsku turneju koja ga čeka iduće godine. Volim da se povežem i sa mjestom i sa tim gradom u koji dolazim, sa ljudima koji mi ono svaki dan puno pišu i sve te poruke negdje mi daju dovoljno motivacije i snage da idem dalje. Tako da, eto, to su neke pripreme. Pred sami koncert uvijek se pomolim, negdje uvijek taj koncert posvetim Bogu i ta neka božanska energija i snaga sigurno bude na tom koncertu i taj koncert bude dijelom i eliksir, dijelom i ozdravljenje, dijelom i motivacija drugima kako trebaju kroz svoj život da budu jači, da budu hrabriji, da više sebe vole, da budu naprosto ono, jači za sve što dolazi u životu. Uz europske gradove poput Berlina, Minhena i Beča, Božo će u idućih nekoliko mjeseci nastupiti i u nekoliko hrvatskih gradova. Pulski kaštel na rasporedu je u lipnju, Šibenik, Varaždin i Dubrovnik u kolovozu, a Zagreb u listopadu. Ove godine otvaram ovaj Špancir Fest, što je fantastično jer ono, moj koncert je zaista bio fenomenalan na Špancir Festu i proglašen za jedan od najboljih koncerata i uvijek mi je zadovoljstvo se zapravo vratiti njima jer taj grad je stvarno magičan. Šibenik, povratak Šibeniku i tvrđavi Svetog Mihovila, fenomenalno, ta atmosfera, dakle prošle godine sam bio sa Miroslavom Tadićem i Markom Luisom. Ove godine je potpuno nova postavka muzičara, dakle i tu su novine, radim puno na tom nekom novom zvuku, novim aranžmanima, novim pjesmama. Upravo je rad na novim pjesmama i novom albumu jedna od aktivnosti koja Božu posebno veseli. Posebice jer se radi o suradnji sa svjetski poznatim umjetnikom Edinom Karamazovim. Spojila nas je ljubav, njegova ljubav prema mom stvaranju, prema glazbi koju ja pišem, stvaram, pjevam i negdje dišem i živim. Isto tako potpuno sam bio ono oduševljen kako on svira najprije Baha. Najprije sam se zaljubio u to kako on donosi Baha na scenu. Ali onda i kroz cijeli njegov opus zapravo. Zaljubio sam se u to kakav je kao čovjek. U tu njegovu dobrotu, kreativnost, duhovitost i naprosto je kliknulo ono, odmah smo imali planove za raditi skupa. Jako nam dobro idu probe, u septembru mjesecu bi vjerovatno u našem, odnosno vašem studiju nastavili rad, odnosno sve to posnimali i nadam se koncem godine da ćemo imati nekad možda pred Božić novi materijal, odnosno novi album.
Među novim skladbama naći će se i dvije Božine autorske, Valcer i Sevdalinka. Album bi trebao biti gotov do kraja godine. Jedan kapitalan projekat, jako bitan, je zgrovit. Sigurno da i za one koji vole moj opus i za one koji vole Edinov opus, ta sinergija i ta spona će itekako iznjedriti jedan sjajan materijal i otvoriti, siguran sam, neke šire vidike i za mene, pogotovo za mene, otvoriti neka veća vrata i neke veće svjetske pozornice. Al mene ne tražite i druge sad lažite, jer znam, umire jelen će ranjeno. Rock na Hani, Emily Ani. Od četvrtka 25. travnja do subote 27. travnja u zagrebačkom Hard Place-u održat će se šesto izdanje Biggest Little Rock Festivala, tijekom kojeg će u najvećem malom rock klubu u gradu zasvirati bendovi koji inače sviraju u mnogo većim prostorima. Ove godine smo uspjeli nagovoriti Nenu Belana da nam svira Đavole, što mene veseli, oni to vrlo, vrlo rijetko rade. Neno Belan i Humansi, dakle, obuku se u crna odjela kao što su to radili 80-ih, uzmu originalne instrumente koje su imali onda, priključuju još saksofon i sviraju cijeli repertoar tih Đavola koji su svirali taj neki rockabilly 80-ih. Pjesme Đavola, kojima će se pridružiti i pjesme bendova Mačke i Sunnysiders, na rasporedu su drugog dana festivala, u petak 26. travnja. Sam festival u četvrtak otvara Blagdan Band. Headliner posljednjeg dana je legendarno Atomsko sklonište. Duša mi ulicom luta, bez kaputa, bez kaputa. Nakon rasprodanog vintage-a, ljubitelji Afiona još će jednom doći na svoje. Petak i subota rezervirana je za njihova dva koncerta u Saksu i to u poslijepodnevnim satima. Bend koji se inspirira tradicijskom glazbom iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Makedonije i pretače je u vlastite originalne interpretacije i kompozicije, iza sebe ima mnoštvo koncerata kako po Hrvatskoj, tako i diljem Europe. Nakon višegodišnje pauze, Afion se vraća na scenu zreliji, žedan svirke i zagrebačke publike kako bi svi zajedno proslavili njihov 15. rođendan. Koncert u petak počinje u 18 sati, a u subotu u 17 sati. Bye.
izađem iz kreveta. Kada čujem Fredija, vojem Skarapsovi.